hoće svećenica, dragi Hravinko, dragi Bajeviću, svi pripadnici Hrvatskog vijeća obrane nazočni ovdje, predstavljeni kroz naše generale, kako ratne, tako i djelatne, sve časnike, udruge proistekle iz Domovinskog rata, dragi prijatelju konzule, vaša ekscelencijo, osjeća vas pozdravljam kao i sve vas nazočne ovdje koji možete svjedočiti vremenu 1991. godine i ono što smo radili zadnje 30 godina. Anđel je u jednom izuzetno divnom, nadahnutom govoru kazao puno više nego možda u svojih zadnjih 20 godina kroz svoje govore, više je govorio kroz ovakve poruke umjetničkog izričaja, ono što mi jesmo kao takvi. Drago mi je da smo danas ovdje iz razloga što smo uspjeli zaokružiti jednu ovakvu cjelinu kao dio one naše ratne nacionalne baštine, ono što će biti dio muzeja Hrvatskog vijeća obrane kao jedan od lokaliteta diljem Bosne i Hercegovine. I zbog toga ovom prigodom čestitam i braniteljima Širokog Brijega dan branitelja Širokog Brijega na poseban način, jer ćemo također ga danas slaviti zajedno, a vjerujem vrlo brzo da ćemo možda već naredne godine imati branitelje Mostara u istom danu i Širokog Brijega, pa da onda Polog bude jedno mjesto posebno sjećanja. Tri dana epske priče mi živimo već 30 godina. Na različite načine, kako ono ratno vrijeme koje je ostalo različite ožiljke na svakoga od nas pojedinačno, ovisi što mu je bila zadaća i zaduženje, tako i sve one koji su planirali možda na drugačiji način eks prostor u kojem smo živjeli. Stotine ovakvih čeličnih vozila tada je zaustavljeno ovdje i to je ta epska priča da imate moć, oružje, željezo, zabrušujuću buku tog 7.5.1991. godine ovdje i s druge strane jedan mali narod koji je to uspio, evo i kroz ovu sliku ježa, na neki način transformirati priču i zato kažem da mi je tu priču i danas živim kao tako. Ja neću pričati o tom vremenu jer onaj ko želi slušati što je točno bilo u ta tri dana, čita Zdenku u knjigu Zdenka Ćosića ili sve ono što smo kazali ili se govori o Pologu. Ali je Polog jedna velika poruka hrvatskom narodu, kako tada prije 30 godina, možda ne spremi za takve priče, tako i danas. I ono što bi ja želio kazati je otprilike kako povući paralelu ono što smo naučili za 30 godina. Prije svega, jedna snaga zajedništva hrvatskog naroda kroz sve sastavnice tog naroda. I katoličku crkvu, i politiku, i znanost, i sve ono što može činiti jedan narod, mi danas trebamo očuvati kao jednu posebnu vrijednost i sa tim iskustvom koje imamo osmisliti dugoročnu budućnost hrvatskog naroda na prostorima na kojima danas živimo. Nijedan od onih elemenata koji su obilježavali prostor prije 30 godina danas nije identičan. Vidno se promijenio. To možemo vidjeti ili ne vidjeti. Ali on vidno drugačiji. U Bosni i Hercegovini, apsolutno drugačiji nego što je to bilo 1991. godine, a to možemo pratiti kroz te prve godine i obraćanja upravo sa ovog mjesta ovdje i dužnosnika koji su danas zagovaratelji opet unitarizma, samo sa jedne druge pozicije, koji su pisali istanbulske deklaracije, tada govorili da to nije njihov rat, a vidjet ćete opet godinu dana iza, opet u petom mjesecu Sarajevu, danas veličaju opet čin nekog zaustavljanja tenkova kao povijesni dan za spas Bosne i Hercegovine. Hrvatski narod u cjelini, pa i Bosna i Hercegovina Kostova, spašena između ostalog činom i zaustavljanja tenkova ovdje na Polugu. Danas, kažem, Bosna i Hercegovina izgleda potpuno drugačije, ali sa bezbroj otvorenih pitanja koji su jednako bila otvorena tada u eks državi. Samo na mnogo manje prostoru, zbog tog mnogo opasnije. Danas svakako nemamo ovakve željezne moći i sile vojne koja je tada bila i mogla djelovati na ovom prostoru, ali imamo možda još ubojitiju silu, silu politike, diplomatskog djelovanja, za koji često nemate jedno usmjerenje. Tako da danas u Bosni i Hercegovini imate potpuno različita stajališta oko tome kako Bosnu i Hercegovinu želimo, da li uopće želimo. Ja vjerujem da danas još jedino hrvatski narod želi Bosnu i Hercegovinu. I to vrlo jasno govorim ovdje pred ovim medijima, jer obe druge politike, bila ona ova unitaristička pod plaštom građanstva ili ona druga separatistička, do istog dovode.
nestanku Bosne i Hercegovine. Mi ne možemo biti kolaterala u tim procesima i zbog tog nauka od 30 godina moramo imati danas, jer naše okruženje i lijevo i desno od Bosne i Hercegovine se također vidno promijenilo. Danas imamo i Hrvatsku kao članicu NATO saveza, s te pozicije govorim, gledamo je tenko ovdje, i Crnu Goru već u tako jednoj poziciji. Ostalo je puno toga još istočno da se dogovara i kad bi oko toga bilo jasnih rješenja kod međunarodne moći, vjerojatno bi se mi lako prilagodili. Međutim, tu nema jednoznačnih rješenja. Zbog toga mi moramo uvijek biti spremni. I danas, jednako kao i tada, Anđel je malo prije kazao, tada je bila samo jedna politika, jedna politička opcija i ovdje u Širokom Brijegu i diljem Bosne i Hercegovine, Hrvatske demokratske zajednice. Danas imamo više stranačje, ali danas više nego ikad treba nam taj element zajedništva. Ne baviti se sami sobom, budemo li se bavili sami sobom kako još neko iz različitih razloga, ja kažem čestitih, pokušava promišljati politiku Hrvata u Bosni i Hercegovini, mogao bi značiti sunovrat i nećemo dozvoliti da to znači sunovrat. Danas mi moramo imati vrlo jasno svoje opredjeljenje i kad je u pitanju jednakopravnost u Bosni i Hercegovini, kad je u pitanju konstitutivnost kao nadkrovljujuća ustavna kategorija Bosne i Hercegovine, legitimno predstavljanje oko kojih bi se mnogi danas još pregovarali kao tako, federalizam bez kojega ne može ovaj prostor živjeti. Ja s te strane vjerujem da onda evropski put ima svoju perspektivu i sve ono što se mi kao hrvatski narod zalažimo kao u cjelinu euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine. U kojoj mjeri kao mali možemo to sve skupno očuvati, veliko je pitanje. Ali ne smijemo sebi dozvoliti u jednom trenutku da budemo izvan pregovaračkog stola i da budemo naivni. Jer mnoga pitanja su ostala istočno od nas još na ovom prostoru ne riješena. Ja vrijedim u zvančnom izričaju kao neko ko slijepo zagovara euroatlantski put Bosne i Hercegovine, koji je slijepo optimističan za vrijeme koje dolazi ispred nas, međutim ne budimo naivni oko toga. Naš put, kad je u pitanju evropski put, određivat će neko drugi. I veliko je pitanje da li će išta više od prostora na kojem mi danas živimo postati članicom Europske unije. Kandidatski status su za neke otvoreni prije 50 godina, za neke prije 25 godina, a mi tek priželjkujemo kandidatski status i ostali smo na repu događaja tog kandidatskog statusa. Evidentno, ako iščitavate velike politike u Europi, pitanje je ko je velika politika u Europi? Ko iznosi stajalište Europske unije? Velika Britanija je izašla iza toga, ostale su možda dva okvira, da nijedan drugi ne povrijedim, Francuske i Njemačke koji imaju moć još uvijek slanja poruka, a sve drugo je u rukama negdje drugo. A mi smo mali narod, malobrojen narod, i ako se nekad želilo riješiti hrvatskog naroda prije 30 godina na jedan način, dao Bog pa smo to očuvali, i to dobro treba da se čuje u Republici Hrvatskoj prije svega, da nije bilo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, danas ne bi imali Hrvatsku kako imamo, u njenim međunarodno priznatim granicama, članicu Europske unije i svih drugih asocijacija kojima se može vezati do NATO saveza. Kao što teško da bi nas, kao hrvatskog naroda, danas bili ovdje, da mi možemo ovdje govoriti i spominjati se s ponosom naših branitelja i Domovinskog rata, da nije bilo Republike Hrvatske. To je jedno biće koje treba dalje održavati našim vrijednim odnosima, ne biti naivan u bilo kakvom analizi odnosa koji danas možemo iščitavati iz različitih poruka u Republici Hrvatskoj. Bitno je to usmjerenje kad je pitanje Bosne i Hercegovine i hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, kad čujemo i predsjednika države i predsjednika vlade ili svakog drugog dužnosnika. Nemojmo nasjesti na bilo kakve igre da mi trebamo da odlučujemo o odnosima personalnim i nekim drugim u Republici Hrvatskoj. To možemo samo institucionalno iz Republike Hrvatske. Nama treba partner, prijatelj, brat, što danas imamo kroz Republiku Hrvatsku. Jer vjerujem da ova dane, epske dane prije 30 godina nećemo doživjeti u istoj formi nikada. Ali da se vratim na ono suštinu što sam kazao. Nemojmo biti naivni u vođenju politike i sebe eliminirati iz te politike. Zbog tog snažno zagovarajmo jednakopravnost, konstitutivnost i legitimno predstavljanje Bosne i Hercegovine, jer nije slučajno da opet u petom mjesecu i kroz šesti mjesec ćemo o tome glasno govoriti na različitim lokacijama Bosne i Hercegovine da izvana. Kako? Promijeniti izborni zakon i da ne mislimo da nešto puno mijenjamo. To je minimum minimuma. Mi moramo biti ustavna kategorija i iz te ustavne kategorije nikad ne smije nestati pojam hrvatski. Oko toga se ne može pregovarati.
konstitutivnost kao nadčovječna ustavna kategorija nikad više ne smije nestati. O tom ima odluke Ustavnog suda. I to nije podjela Bosne i Hercegovine, to je spas Bosne i Hercegovine. Da je treba drugačije i racionalnije organizirati, da trebamo zaštititi svaki prostor gdje žive Hrvati u Bosni i Hercegovini koji se štitilo i kroz ova obilježja Hrvatskog vijeća obrane. S ponosom. I kad razgovaramo danas kako riješiti pitanje da je jedan legitiman način birati članove predsjedništva i još važnije doma naroda, kao gornjeg doma parlamenta Bosne i Hercegovine, jer su to ustavne kategorije koje jamče jednakopravnost hrvatskom narodu sa druga dva naroda, onda je to jednostavno. Neki dan sam uglednom američkom veleposlaniku rekao ovdje, pa to vam jednostavno, pogledaj kako mi naplaćujemo električnu energiju u Bosni i Hercegovini kao sliku, šta bi to značilo organizirati se u tom smislu da svaki narod bira svoje, ili uzmite telekom operatere javne, ili uzmite poštanske operatere, vidjet ćete kako se to radi u Federaciji Bosne i Hercegovine, dvije elektroprivrede, imate jasnu crtu koja nigdje nije iscrtana, ali funkcionira uspješno 30 godina. Upravo to elektroprivreda Herceg Bosne ne bude samo jedna poruka i u svom nazivu, jer smo se mi znali kroz politike u zadnjih 20 godina odricati svojih ključnih vrijednosti. Imali smo mi ceste ove koji se održavaju ovdje, zvale se ceste Herceg Bosne, pa u jednom trenutku neko je poželio vlast u ime Hrvata u Bosni i Hercegovini i danas se one zovu ceste VD Bosna. Vratit ćemo, ja sam uvjeren, taj naziv, kao što smo vratili radio televiziju Herceg Bosne. Samo da pošaljemo jednu poruku, jer upravo jedan od govornika kome se aplaudiralo ovdje, Alija Izetbegović, je tada možda prvi put izrekao i pozvao narod i lijepo nazvao Herceg-bosanski prostor. Još formalno nije zaživio odlukama hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ne trebamo se toga stiditi, jer možemo biti ponosni na svaki dan onog što je bila Herceg-Bosna u političkom, vojnom, policijskom i svakom drugom smislu organiziranja u državi. Oni koji su razočarani sa onim što se dešavalo u zadnje 30 godina, možda su mislili da to može biti drugačije, ja ih pozivam da zajedno ovih dana ćemo organizirati i Sabor Hrvatske zajednice Herceg Bosne gledam vladu, organizirat ćemo i Hrvatski narodni sabor da bi čuli riječ svih politika u Bosni i Hercegovini o tome što jest vrijeme, to će biti točno vrijeme kad ćemo intenzivno 4-5 dana u komadu pregovarati o izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. Razgovarali smo nedavno sa našim intelektualcima, upravo onako kako to treba raditi, kroz sveučilište, akademsku zajednicu u Bosni i Hercegovini, akademiju, ali isto tako sveučilište, odnosno sva sveučilišta u Republici Hrvatskoj, kroz Neumsku konferenciju. Jednako tako razgovaramo s našom katoličkom crkvom ovih dana. Želimo čuti glas svih da bi ono što govorimo bilo do kraja uravnoteženo, osmišljeno i upravo na tragu i mladosti koja unosi jednu novu svježinu, jedan novi temperament, ali prije svega iskustva koje imamo kroz ovih 30 godina od ove tri dana, epohalna tri dana u Hercegovini, za koje se čulo u cijelom svijetu. Ovaj dan ovdje u Pologu možemo kazati da smo zaokružili i muzej Hrvatskog vijeća obrane u cjelini sa svim svojim sastavnicama, ali riješili pitanje izbornog zakonodavstva kao jedan od koraka potpune jednakopravnosti, samo jedan mali korak potpune jednakopravnosti hrvatskog naroda. Budemo li svi zajedno, u tome će uspjeti. I stoga vas i pozivam da oko toga nema nadmudrivanja, slagali se nekad ili slagali, svi koji misle da imaju dobru ideju, dobro došli da izreku tu ideju, s govornice bilo koje, kroz medijski prostor, kako ga već ko osmišlja, ili kroz institucije, evo rekao sam, 4.6. će biti sabor, Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine, će biti pozvane sve političke opcije koji uvažavaju vrijednosti Hrvatskog narodnog sabora, a koji su legitimno izabrani na bilo kojoj razini vlasti od Hrvatskog naroda, od općine, grada, županije, pa do države. Prigoda da kroz to vrijeme osmislimo sve ono što mi mislimo da treba postati kao poruku kad se nama izvana šalje poruka. Nekad bi neko istrčao da grubo na neke stvari djelujemo, ja osobno mislim da neka mjera oko toga mora postojati, a koja će nam u konačnici osigurati da na jedan uravnotežen način ono što govorimo mogu razumjeti oni koji su danas možda vičniji građanskom, demokratskom ili što biste nazvalo se svojim evropskim vrijednostima. I unutar tih evropskih vrijednosti ima puno federalizma, bar 10 sastavnica Europske unije. Dobar dio toga mi želimo baštiniti u Bosni i Hercegovini, time očuvati svoj hrvatski narod. Hvala vam lijepo što ste imali strpljenja za ovu koju riječ duže što sam želio govoriti, jer mislim da je ovo jednako povijesno vrijeme kao i to prije 30 godina i da zajedno možemo napraviti čuda. Svako vam dobro i živjeti. Hvala našem predsjedniku.